بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Neka je hvala Allahu, gospodaru svjetova, gospodaru ljudske duše, onome koju ju je stvorio i onome koji će je proživjeti. Tu ljudsku dušu koja se nalazi u našim tijelima, o kojoj tako malo znamo, a koja putuje zajedno sa nama od njenog nastanka do svog konačnog boravišta u džennetu ili u džehennemu. I ovaj naš dunjalučki život, draga braćo i cijenjene sestre, samo je jedan mali trenutak, jedan mali dio života naše duše kroz koji prolazimo i sa kojim se susrećemo. Zato što ova duša koja je došla u naše tijelo, udahnuta u naše tijelo dok smo bili u majčinoj utrobi, prolazi kroz mnogo faza dok ne dođe konačno u džennet ili da nas Allah sačuva u džehennem. Pa do sada u našim životima mi imamo samo dvije faze, a treću ne znamo, iako ne znamo onu prvu. Prva faza je kada smo stvoreni u utrobi naše majke. I druga, kada smo došli na ovaj svijet, kada smo se rodili. A faza o kojoj ne znamo ništa osim onoliko koliko nas je Allah obavijestio, jeste stvaranje svih duša u ezelu, praiskonu. O tome ništa ne znamo. O tome ne znamo mnogo, ali znamo ono što će doći nakon ovoga života. A nakon ovoga života postoje stanice. Te stanice, ili tačnije njih 14 do dženneta ili džehennema, otpočinju sa čovjekovim odvajanjem njegovog tijela od njegove duše. Pa je prva stanica, prvo što će se čovjeku desiti, smrtna muka. Ono što će se desiti kada se bude odvajala duša od tijela. Ona je neminovna. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kako kaže Ajša radijallahu anha, kada je bio na smrtnoj postelji, uvlačio bi ruku u posudu sa vodom, pa bi mokrom rukom prelazio preko svoga čela i govorio bi: doista smrt ima svoje muke. Pa nije bio pošteđen toga najbolji čovjek, Allahov miljenik, naš poslanik sallallahu alihi wasallam. Nakon smrtnih muka, kada se odvoji duša od tijela, izlazi duša iz tijela, pa onda bude izložena, ispuštena u kabursko iskušenje. Pa je to treća stanica. A nakon kaburskog iskušenja, ona će biti izložena vječnoj ili kazni u džennetu, odnosno u tom zagrobnom životu, ili uživanju u tom zagrobnom životu. Nakon toga, sljedeća stanica, peta, je puhanje u rog. Pa poslije puhanja u rog, biće proživljenje. A nakon proživljenja spojit će se duše sa tijelom, pa će ljudi biti skupljeni svi, bez izuzetka, na jednom mjestu, na mahšeru, gdje će se sunce približiti ljudima, pa će ljudi biti u znoju, shodno svojim dobrim, odnosno shodno svojim lošim djelima.
Nakon toga, sljedeća ili deveta stanica jeste prikazivanje dijela ljudima koja su radili. Ili prikazivanje knjiga u kojima su zapisana njihova djela. Poslije toga, deveta, odnosno deseta stanica jeste vaganje ljudskih djela. Nakon toga, ljudi će čekati da dođe presuda. Da se svima presudi. I neće se to desiti dok Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam ne bude se zauzimao, pa se ne desi ta presuda. A nakon toga, nakon tog polaganja računa i presude, desit će se haud, bazin iz kojeg ko popije više nikada neće biti žedan. A poslije toga ide se preko sirata. Preko sirati ćuprije i na kraju prije dženneta, odnosno džehennema, postoje bedemi na kojima će se naći ljudi čija će djela dobra biti na istom rangu kao njihova loša. A poslije toga je konačni svršetak. Pa ovaj period našeg života koji živimo samo je trenutak jedan u odnosu na sve ovo što dolazi. Pa kako onda da se čovjek toliko brine za ovaj svijet? Da toliko ganja dunjaluk i trči za njim, a da se ne priprema za ove stanice? Da ne nastoji da na ovim stanicama dobro prođe? Ovaj dio razdvajanja duše od tijela, o tome ćemo večeras govoriti. Ima Muslim, bilježi u svom sahihu, od Umu Seleme radijallahu anha, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam došao kada je Ebu Seleme umro. Pa su mu oči ostale otvorene. Pa je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam pokrio njegove oči i rekao je: "Inna ruha idha qubida tabi'ahu al-basar." To jest duša kada izađe, prati je pogled. Pa su onda počeli da uzvikuju i plaču ukućani. Pa ih je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam smirio. I zamolio je Allaha da oprosti Ebu Selemi i da mu učini lahkim ono što slijedi pred njim u njegovom kaburu i da mu dželešanuhu Allah proširi njegov kabur i da mu svjetlo u kaburu. Kada mi govorimo o smrti, kada pričamo o umiranju, imamo dvije vrste smrti. Možda nema treća. A to je smrt koja se očekuje i iznenadna smrt. Iznenadna smrt je jedan od predznaka sudnjeg dana. Mnoštvo iznenadne smrti. Čovjek 20 godina, odjednom nešto bilo mu, umro. 19 godina, umro. 17 godina, nema razloga. Pa si ti gledao prošle godine kako onaj fudbaler, zdrav, prav, na kameri umire, a sad je bio spreman, istrenirao se da igra te noći fudbal i da zabija golove. Ali iznenađeni. Nije očekivao. Kao što nije ni publika očekivala. To je iznenadna smrt. I druga smrt koju ljudi očekuju. Kada čovjek ostari, osjeća da mu se približila smrt. Kada je čovjek teško bolestan, osjeća
da mu se približila smrt. Očekuje. Ali mi želimo da spomenemo stanje u kojem se nalazi ta duša kada napušta ovo tijelo. Bilježe Imam Nesaija, Ibn Hibban i Hakim od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: innel mu'mine idha htadar etethu melaiketu rahme biharirin bejda. Doista, kada vjernik umire, dolaze mu meleki milosti sa bijelom svilom. Pa mu kažu: ja ejetuha nefsu tajibe, uhruđi ila rauhillah, wa rejhanin, wa rabbin gajri gadban. O dušo, lijepa, dobra, izađi u milost svoga gospodara i njegov oprost. Izađi gospodaru koji nije srdit i ljut na tebi. Pa će duša, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, izaći poput najljepšeg mošusa. Poput najljepšeg mošusa koji postoji na zemlji. A onda uzijet će ga meleki. I uzijet će ga tako što će ga jedni drugima dodavati, tu dušu. Pa će onda dovesti tu dušu do duša vjernika. Pa kad ta duša vrati se dušama vjernika, upitaće duše vjernika tu novu dušu. Ma fa'ale fulan, ma fa'ale fulan, šta je uradio taj i taj? Šta je uradio taj i taj? Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u ovom hadisu: falahum ashaddu farahan bihi min ahadikum bi ghaibihi yaqdubu alayhi. Oni se raduju njemu više nego što se neko od vas raduje kad mu dođe neko ko je bio na dalekom putu. Oni se raspituju, te duše vjerničke raspituju se, šta se desilo, šta je uradio taj i taj. Pa dođu druge duše i kažu: ostavite ga. On je sada bio u nedaćama na dunjaluku. Pa će ga malo ostaviti, neće ga propitivati. Pa kad se pribere, on će reći: pitate me za toga i toga, zar on već nije među vama? Pa će se oni zgledati i reći će: on je onda odveden u džehennem. Iznenadit će se da ga nema. Pa šta se, draga braćo i cijenjene sestre, dešava sa čovjekovom dušom? Allah dželešanu u nekoliko ajeta, tačnije tri ajeta, spominje kako on uzima duše, odnosno u kakvom stanju se nalazi duša u odnosu na tijelo. Pa kaže: huvallazi yatawaffakum bil-lejl wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. On vas u noći usmrćuje. On, Allah, u noći vas usmrćuje i dobro zna ono što vi radite po danu. U drugom ajetu: Allahu yatawaffal anfusa hina mautaha wallati lam tamut fi manamiha. Allah usmrćuje duše kada im smrtni čas dođe i one koje se nalaze u snu. Fayursilu allati qada alayha almaut. I onda vrati, da se vrati duša onih kojima još nije određena smrt, ila ajalin musamma, do određenog časa. Duša, kada čovjek spava, na neki način, a kako ne znamo, odvaja se od tijela. Odvaja se od tijela. Pa kada Allah hoće da čovjek umre,
dadne da se duša ne vrati u to tijelo. A čovjek kada umre u snu, iznenadom smrti, on nije svjestan da je umro, nego misli da sanja. I svo vrijeme misli da sanja šta se sa njim događa, sa njegovom dušom, dok ne čuje kako udaraju noge poslije dženaze. Duša je odvojena od tijela. Isto kao ti kad sanjaš nešto, pa recimo neko kuca. Kuca. I ti čuješ u snu da neko kuca. I onda se probudiš sa kucanjem. Mislio si da sanjaš, a ono stvarno neko kuca. Pa nisi siguran, jesi li to sanjao ili si čuo. Tako će se desiti sa dušom. Čovjek neće biti svjestan da je umro sve dok ne ukopa se i dok se ne okrenu ljudi sa dženazije, pa tek kad čuje kucanje obuće, onda će pokušati da ustane. A onda ne može da ustane. Pa će onda doći dva meleka i posaditi ga da sjedne. Pa će ga onda propitivati. Tek tada čovjek postaje svjestan da je on sa ovim svijetom završio. I za razliku od ovoga, za razliku od stanja vjernika, Allahov poslanik alejhiselam u nastavku pomenutog hadisa kaže: "Wa innal kafir idha ihtadar atathu malaikatu al-azab." A nevjernik kada umire, dolaze mu meleki kazne. Pa mu kažu: "Izlazi prljava dušo. Nisi bila zadovoljna sa Allahom i on je na tebe srdit." Pa će izaći poput duše koja će smrditi kao najveći smrad lešine na ovom svijetu. Pa će taj miris koji će dolaziti, kako ćemo vidjeti u nastavku, biti onoliko jak i intenzivan koliko su bila mnogobrojna i velika čovjekova dobra djela na dunjaluku. I zato Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu kaže: kada bi grijesi smrdili, niko od nas ne bi prilazio jedan drugom. A oni na ovom svijetu ne smrde, ali na onom svijetu će i tekako imati ružan miris. Pa je Allahov poslanik alejhiselatu vesselam spomenuo u poznatom, velikom, dugom hadisu detalje ovoga što smo sada spomenuli. A to je hadis kojeg bilježi Ebu Davud u nešto kraćoj verziji i Imam Ahmed u potpunoj verziji zajedno sa Ibn Hibbanom i Hakimom i drugima sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je Bera ibn Azib radijallahu anhu rekao: jednog dana bili smo na dženazi jednom ensariji sa Allahovim poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Pa kada je spušten u mezar, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam imao je štap u ruci sa kojim je kucao od zemlju. Pa je, kaže Bera radijallahu anhu, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam nakon toga podigao pogled i rekao: molite Allaha da vas sačuva kaburskog azaba, kaburske kazne. I to je rekao dva ili tri puta. Zatim Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže: doista vjerniku kada napušta ovaj svijet i odlazi na onaj svijet, dolaze meleki svjetlih lica poput sunca. Sa sobom nose, kaže poslanik alejhiselatu vesselam, bijelu odjeću iz dženneta i miris iz dženneta. Zatim sjednu kod čovjeka tako da može da ih vidi. Potom
dođe melek smrti. I sjedne pokraj njegove glave. Te kaže, o dobra dušo, o dušo smirena, izađi u milost svoga gospodara i njegovom oprostu. Pa onda duša, kaže poslanik alejhi salatu selam, napusti tijelo i uzmu je meleki i ne puštaju je dok je ne odjenu u onu odjeću koju su donijeli iz dženneta i dok mirise na njega nestave koje su donijeli. Onda se od te duše, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, širi miris na sve strane. I oni ga uzmu, uzmu tu dušu i sa njom se penju. Sve dok ne dođu do nebeskih kapija. Pa onda meleki koji čuvaju nebesku zemaljsku kapiju, pardon, nebesku tu kapiju, zemaljskog neba, kažu kakav je to lijep miris koji nam dolazi sa zemlje. Miris poput mošusa kojeg nije bilo na zemlji. Najljepši koji je bio na zemlji. Pa kažu, to je duša toga i toga. I nazovu ga najljepšim imenima kojima su ga ljudi na dunjaluku nazivali. Pa ga onda propuste i sa njim se penju meleki, a na svakoj kapi nebeskoj pitaju isto pitanje i dobijaju isti odgovor. I sve dok ne dođu do sedmog neba. Kada dođu do sedmog neba, onda uzvišeni Allah kaže, upišite mog roba u knjigu Elijina, knjigu mojih dobrih robova, i onda ga vratite u zemlju. Od nje sam ga stvorio, u nju ću ih vratiti i iz nje ću ih ponovo proživjeti. Pa ga onda vrate u njegovo tijelo. Vrate ga tu dušu u njegovo tijelo. Pa mu kaže poslanik alejhi salatu selam, dođu dva meleka. Postave ga u sjedeći položaj i kažu mu, ko je tvoj gospodar? Pa će on reći, moj gospodar je Allah. Pa će ga pitati, koje si vjere? A on će reći, moja vjera je Islam. Pa će mu reći, šta misliš, šta kažeš za čovjeka koji vam je poslan? A on će reći, to je bio Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Pa će mu reći, kako si to znao? Odakle si to znao? Na osnovu čega si to znao? Pa će reći, čitao sam Allahovu knjigu i u nju sam vjerovao. Kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, reći će se tako što će se čuti glas sa nebesa. Istinu je rekao moj rob. Pripremite mu džennetsku postelju. Obucite ga džennetskom odorom. I otvorite mu džennetska vrata da u džennet gleda. Do njega će doprijeti zrak iz dženneta i džennetski mirisi. A njegov kabur proširit će se toliko dokle njegov pogled može doprijeti. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kada mu budu uzimali dušu, tom vjerniku, izaći će kao što iz posude izađe voda. Ovako. Lako. Skroz. Neće imati nikakvih problema da izađe. Pa kada bude u takvom kaburu i kada se tako kaže, doći će mu čovjek vedrog i lijepog lica, koji će lijepo mirisati,
pa će mu reći, obraduj se, budi obradovan za ono što si radio i za ono što te čeka. Pa će on reći, a ko si ti? Imaš lijepo lice, kao da hoćeš da mi kažeš radosne vijesti. Pa će reći, ja sam tvoje dobro djelo koje si radio. Pa će onda čovjek reći, Rabbi, aki mi sa'a, gospodaru moj, daj da sudnji dan što prije nastupi. I vrati me mojoj porodici, spoji me sa njima i daj mi moj imetak. I kažu ovo, daj mi moj imetak, ne misli se daj mi moj imetak koji sam imao na dunjaluku. Ne, nego daj mi ono od imetka što me slijeduje u džennetu, od džennetskih dvoraca, džennetskih bašći, soba i jahalica. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a doista mu'min, a doista kafir, nevjernik, kada napušta ovaj svijet i ide na onaj svijet, doći će mu meleki crnih lica. Sa sobom će nositi platno koje je grubo od kostrijeti. Sjest će kod njega tako da ih može vidjeti. Potom dođe melek smrti, sjedne kraj njegove glave i kaže mu, o prljava dušo, izlazi. Allah je na tebe srditi gnjevan. Njegova duša će bježati po tijelu, da se sakrije, da ne izlazi. Ali neće se moći sačuvati. Kaže poslanik a.s. pa će iščupati kao što čovjek kuke vadi iz vune. Počupat će ga. I onda će uzeti dušu i predat će je svojim pomagačima. Ni jednog trena neće je pustiti sve dok je ne umotaju u platno od kostrijeti. Iz duše će tada da se osjeti smrad gori od najgore lešine na ovom svijetu i onda će se sa njom penjati. Kada dođu do prvog neba, oni meleki koji čuvaju kapije, reći će kakav je ovo užasan smrad. Pa će reći, to je taj i taj. I nazvaće ga najružnijim imenima kojim su ga ljudi na dunjaluku nazivali. I neće mu se pustiti da prođi. Pa će se vratiti sa dunjalučkog neba. Kaže Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, tada je proučio, la tufettahu lahum abwabu sama, wa la yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. A njima se nebeska vrata neće otvoriti. I prije će deva kroz iglene uši proći nego oni što će u džennet ući. Allah će tada reći, upišite ga u knjigu Sijjin, knjigu mojih loših robova. Potom je poslanik alejselatu vesselam proučio, wa man yushrik billah faka'annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. A onaj ko bude smatrao da Allahu ima neko ravan, bit će kao onaj koji je s neba pao, koga su ptice razgrabile, ili onaj kojeg je vjetar u daleki predio odnio. Nakon što mu se duša vrati u tijelo, doći će mu dva meleka, posadit će ga i pitat će ga ko je tvoj gospodar, a on će reći, ne znam. Čuo sam da ljudi pričaju tako i tako, pa sam i ja to govorio. Pa će mu reći, koje si vjere? A on će reći, ne znam. Pa će ga pitati, šta kažeš za tog čovjeka koji vam je poslan? A on će reći, ne znam. Čuo sam da su ljudi za njega nešto pričali, pa sam i ja to govorio. Pa će se čuti glas sa nebesa, reći će se, laže,
Ti danas da pitaš ljude koje si vjere, svako će ti znati koje je vjere. Svako će znati koje je vjere. U kaburu neće znati da odgovore koje su vjere bili na dunjaluku. Osim iskrenih mu'mina. Osim iskrenih vjernika. Ovi će tumarat. Biće neki od njih učeni u svojoj vjeri. Ali kad dođe kabursko iskušenje, tada svo znanje dolazi u pitanje. Osim onoga koje je znao za svoga gospodara, uzvišenog Allaha, i u njega čvrsto vjerovao. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, glas sa visina će povikati, on laže, pripremite mu postelju iz džehennema i otvorite mu vrata ka džehennemu. Pa će on osjetit će vrelinu iz džehennema i osjetit će smrad koji dolazi iz džehennema. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kabur će mu se toliko stisnuti da će kosti rebara sve jedna kroz drugu prolaziti. A onda će mu doći čovjek ružnog lica i užasnog sprada. Pa će mu reći, teško tebi. Teško tebi i ono što ti predstoji i što te čeka. A on će uplašen reći, a ko si ti? Izgledaš kao da mi donosiš samo ružne i loše vijesti. Pa će mu reći, ja sam tvoje loše djelo. Tada će čovjek reći, gospodaru moj, odgodi sudnji dan. Jer ono u čemu bude, znaće da je lakše i podnošljivije od onoga što nakon toga dolazi. Svaki vjernik, draga braćo i cijenjene sestre, volio bi da njegova duša, kada se rastane od tijela, rastane se lahko. Da ga meleki dočekaju oni koji dolaze sa milošću. Da ga dočekaju veseli i radosni. Da mu pripreme te džennetske odore i taj džennetski miris. Kao što kada pripremaju mladu ili kao što pripremaju mladog da bude u najljepšem liku i najljepšem mirisu kada treba da se susretne sa onim drugim, sa svojim budućim bračnim drugom, vjernik gleda da bude u najljepšem ruhu, u najljepšem duhu kada treba da se sretne sa Allahovim melekima, melekima milosti. I zašto ovo bi pričati ako mi treba da se nosimo sa dunjalučkim belajima, sa dunjalučkim poslovima? Pa zato, dragi brate i cijenjena sestro, što kada znaš da ahiret je konačno boravište i kada znaš da život u kaburu ima svoje trajanje, kada znaš ove stvari, onda ti to ulijeva optimizam i daje ti motivaciju da radiš dobra djela. Kao što je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, doći će se na sudnjem danu sa najbogatijim čovjekom na dunjaluku. Sa čovjekom koji je najviše uživao na ovom svijetu. I samo jedan trenutak će se umočiti u džahennem. Samo jedan trenutak. I odmah ga izvaditi. Pa će ga pitati, robe moj, jesi li ikad uživao na dunjaluku? Reće, ne, tako mi Allaha, nikad nisam slast osjetio na dunjaluku. Kaže Allahov poslanik, alejhiselam, a doći će se sa vjernikom na sudnjem danu.
pa će se dati umočiti u džennet samo jedan trenutak. Pa će ga Allah pitati, a na dunjaluku je imao svakakve belaje. Kaže, robe moj, reci mi, jesi li ikada tegobu osjetio na dunjaluku? Reći će, gospodaru moj, ne, tako mi Allaha, nikakve tegobe nisam osjetio. I znate, ljude koji su u životu prošli kroz neimaštinu, prošli kroz bolesti, pa ih onda Allah učini imućnim i da im da ozdravi. Pitaš, kako se tako ponašaš? Pa i ti si bio bolestan, i ti nekad nisi imao. On kaže, ja s toga ne sjećam. Zaboraviš na dunjaluku, stvarno. Često. Pa kaže, vidi ga kakav je. Do jučer bio fukara, a sad kao on neko. E, zamisli kako će to biti na sudnjem danu. Pa kada govorimo o ovoj stvari, moramo da znamo da nas ona vraća u realnost. I zato je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, kako to stoji u hadisu kod Ebu Davuda i imama Hakima u Mustadraku, posjećujte kaburove. Posjećujte kaburove, jer vas zbog toga, jer vas to podstiče da radite dobra djela i podstiče vas da budete skromni na dunjaluku. A u drugom rivajetu, i podstiče vas na onaj svijet. Podstičete na onaj svijet. Zato, ako ništa, da znamo ovih pet stvari iz kojih uzimamo pouku ili koje su nam pouke kada govorimo o vjerovanju u zagrobni život, a to jeste prvo da je dunjaluk prolazna stanica. Koliko god da traje, proći će. I zato ćeš shvatiti šta znači kada poslanik alejhiselam kaže, moj primjer i primjer dunjaluka je kao primjer čovjeka koji je bio na putu, pa je stao u hlad drveta da se odmori i onda je nastavio svoje putovanje. Druga stvar jeste ulaganje truda da uradimo više dobrih djela. Treće, kao što rekao smo, motivacija, a ne gubljenje nade. Četvrto jeste da se čovjek kloni grijeha, da se riješi onog eventualnog smrada duše nakon smrti. Zatim, peta stvar jeste da je podsjećanje na smrt čovjeku utjeha za tegobe u njegovom životu. I šesta stvar koja je svrha svega što smo spomenuli jeste da čovjek sebi gradi onaj svijet. Gradi kuće. Ne kuću, nemoj biti skroman, nego kuće na ahiretu. Dvorce na ahiretu. Da bi Allah na kraju sa njim bio potpuno zadovoljan i on sa Allahom potpuno zadovoljan. Molim uzvišenog Allaha da mi budemo od onih čije će duše lahko izaći iz njihovih tijela, koje će meleki milosti dočekati, koje će na onom svijetu najljepšim imenima nazivati, oni koji će precizno, jasno i bez imalo dvojbe odgovoriti kojim je gospodar, kojim je poslanik i koja je njihova vjera, i da budemo od onih kojima će Allah dati da još u kaburu gledaju svoje mjesto u džennetu i da budu zahvalni još tu i uživaju prije nego što nastupi sudnji dan. Allah da nam se svima smiluje. Subhanak Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka rabbi wa atubu ilaik.